Županijski sud u Splitu nakon svih razmotrenih dokaza i očitovanja po pitanju sposobnosti za obavljanje dužnosti roditelja tražit će dalje promatranje u trajanju od minimalno mjesec dana tijekom kojega ćemo dijete privremeno izuzeti iz vašeg skrbništva. Zbog tog zaključka sud je primoran skrbništvo nad djetetom dodijeliti trećoj strani. Skrbnikom se po zakonu Republike Hrvatske imenuje osoba koja ima osobine i sposobnosti za obavljanje skrbništva i koja pristane biti skrbnikom. To je u ovom slučaju djetetova baka, gospođa Nela Zlatnik. Ta je odluka donesena prema savjetu socijalne radnice zadužene za slučaj. Obrazloženje će vam naravno biti dato na uvid, no Nela Zlatar je odabrana jer dijeli kućanstvo s Jakovom Zlatarom, koji je prvotno i pokrenuo ovaj proces. Sud i socijalni rad smatraju da je za dijete ključno da jedan roditelj bude konstantno prisutan u djetetovom životu. Susreti s majkom dogovarati će se sa socijalnom radnicom i ukoliko bude potrebno odvijati u njezinom prisutnosti.